Promesso, vaca de cima, trugones. Este sí, Mora Morales. ¡Stop! Prva breč 59, sa borilište 6, povratio se na borilište 4. Mirjevi 55, Grubišić Ljegač SS, sa borilišta 6, na borilište 4. Thank you.
dana u kategoriji junior do 45 kg. Prvo mjesto Marko Krištof Dubrava, drugo mjesto Luka Drempetić Susjedra Combo, treće mjesto Patrik Kasa Bosvit i Fran Radek Metalac. Sad odmah postoje ove ili? Ne, još jedna. I to su vaši dvoje.